Na svetkovinu uznesenja Blažene Djevice Marije Veliku Gospu 15. kolovoza u Vočinu je održano 9. hodočašće obitelji Požeške biskupije s brojnom djecom. To je jedna od brojnih inicijativa kojima ova mlada biskupija iskazuje duhovnu, ali i materijalnu potporu višečlanim obiteljima. Nastojimo tim putem stvarati jedan duhovni dinamizam u našoj biskupiji, da se obitelji s brojnom djecom susreće zaista s poštovanjem. Središnje euharistijsko slavlje predvodio je požeški biskup Antun Škvorčević. Na početku svete mise pozdravio je brojne hodočasnike te im zahvalio što vjeruju životu i što uz Božju pomoć svoju ljubav i žrtvu ulažu u svoje potomstvo i na taj način najbolje služe hrvatskoj sadašnjosti, ali i Božjoj budućnosti. U homiliji biskup je ustvrdio kako uz ljudske prolazne i propadljive projekte postoji neprolazni i nepropadljivi Božji projekt o čovjeku. Nema vam Božijeg projekta snažnijeg, važnijeg nego li je brak i obitelj iz koje se rađa novi čovjek. Zahvalivši Bogu na povjerenju koje iskazuje čovjeku, požeški biskup je nazočnim obiteljima uputio i riječi ohrabrenja, te ih preporučio Marijinu zagovoru. Moli za mene, moli za nas i za naše obitelji, moli za naše bračno zajedništvo, da ono kao projekt Božji ne propadne, nego da bude uspješno tvojom pomoću i tvojim zagovorom. Nakon popričasne molitve središtem Vočina krenula je procesija s likom Gospe Vočinske, a po povratku u crkvu monsignor Škvorčević je predvodio čin predanja obitelji Isusovoj majci. Osobitu radost požeški biskup je izrazio jer kao pastir ima mogućnost podržati i pomagati ovakve obitelji. Te obitelji jesu zaista naše hrvatsko bogatstvo. Jer ljubav koju i vjernost koju žive bračni drugovi u takvim obiteljima, ona je snaga, ona zaista jest bogatstvo. Mi bismo bili siromašni i bez toga. Također i djeca koju oni rado prihvaćaju, veliko su bogatstvo naše domovine. Njihovi dječji nevini pogledi, njihova radosna lica, njihova toplina dječjeg srca i još puno toga zaista čini našu hrvatsku domovinu bogatijom. Nakon svete mise i kratkog odmora, u prostorima obližnjeg hrvatskog doma u Vočinu, biskupijski Caritas i centar Provita et Familia, na čelu s ravnateljem Ivanom Popićem i voditeljicom Anom Matković, priredili su prigodni program, na čijem je završetku obiteljima s brojnom djecom, pred početak nove školske godine, uručen i novčani dar Požeške biskupije.